o sobrios. Razmišljanja. Talenti. Poslovni planovi. Ljudska dimenzija. Najgora i najbolja godina u životu. Zavirimo poznatima u dušu. Kolinda Grabar-Kitarović, ministrica vanjskih poslova i europskih integracija Republike Hrvatske, rođena je u Rijeci u postojanom, upornom i miroljubivom znaku bika, a s poznakom u distanciranom, ali humanom znaku vodenjaka. Svojom odmjerenošću, ugodnim, šarmantnim, ali prije svega kompetentnim nastupom, u očima svjetske javnosti predstavlja našu zemlju na najbolji mogući način. Skromnost joj ne dozvoljava da pretjerano ističe uspjehe u poslu, no rezultati govore sami za sebe. Dokazala je da žena može biti ambiciozna, imati inicijativu, karijeru, organizirati posao stotinama zaposlenika i pritom ostati ženstvena. Jedna je od rijetkih koja se odlučila promovirati dojenje i ulogu majčinstva na ponos svake suvremene žene. Stelium planeta u području komunikacija odredio je njezine talente i karijeru, ali i pomogao da iskoristi prirođeni talent za strane jezike. Rijetko se tko kao Kolinda Grabar-Kitarović može pohvaliti da govori čak 6 stranih jezika. Engleski, španjolski, portugalski, francuski, njemački i talijanski. Završila je magisterij političke znanosti iz međunarodnih odnosa. Kao dobitnica Fulbrightove stipendije boravila je u Washingtonu na prije doktorskom studiju iz međunarodnih odnosa na sveučilištu George Washingtona, gdje je prijavila i doktorat. Sve što je ulagala u svoje obrazovanje i karijeru nagrađeno je 2003. godine s drugim povratkom Jupitera na natalni položaj u njezinu horoskopu, kada postaje ministricom europskih integracija, a potom u 2005. kao logičan slijed postaje ministricom vanjskih poslova i europskih integracija. Književnost, film, boravak u prirodi, njezini su interesi izvan posla, ali kao najvažnije u životu s čime se najviše ponosi jesu njezina djeca, kojima želi ostaviti u nasljeđe postupke i djela zbog koji će se oni moći ponositi njome. Planete u svojoj konfiguraciji ukazuju da je Kolinda Grabar-Kitarović pravedna, humana, vrlo emotivna osoba, iako je naučila kontrolirati svoje emocije u javnosti, ima veliki potencijal za rad s mladima, za pisanje, kao i za prenošenje znanja i iskustava na druge ljude. Voli putovati po svijetu, ali uvijek najsretnije kada se vrati doma, u naš kraj i zemlju u kojoj su njezini korijeni. Prijateljima želim od srca svako dobro. Hvala vam još jednom i živjeli. Koje sve karakterne osobine su prednosti ili trebao bi imati čovjek koji se bavi tim vašim poslom u diplomaciji? Da, kod mene u diplomaciji, kao i u svakom poslu, najbitnija osobnost. Čovjek ipak predstavlja svoju državu vani i često se imidž o državi stječe temeljem imidža osobi. Mislim da osoba mora biti otvorena, obrazovana, mora govoriti jezike, ali isto tako mora biti i pristupačna u svakom trenutku, mora biti timski radnik. I za razliku od one nekakve predrasude da je diplomacija uglavnom laganje i izbjegavanje istine, to je apsolutno netočno. Vi u diplomaciji kad lažete, sasvim izgubite kredibilitet kad vam se to prvi puta otkrije. Radije reći ne mogu sada odgovoriti, moram se raspitati ili izbjeći odgovor nego slagati, kako bi čovjek zadržao taj jedan kredibilni odnos, povjerenje sugovornika i kako bi na taj način zapravo se to preslikavalo i na cijelu vladu i na cijelu državu. To je zapravo ono kako smo dosta nas procijenili da se vi tako nekako i ponašate, da nikada niste istrčavali sa izjavama koje možda niste sigurni ili su neodmjerene i da ste doista osoba koja čak nama koji smo neuki u cijelom tom poslu djelujete prilično skromno, možda preskromno. Pa gdje je tu skromnost? Mislim da u životu nikad ne treba trčati pred rudo, iako moram reći da kad su mi se pružale prilike u životu da bi ih zgrabila i iskoristila, ali tu je
skromnost može biti i vrlina, može biti i mana u ovom poslu. Iako svi smo ljudi i čini mi se da nekako i kolege i svi ostali više vole ljude koji često stoje na zemlji i koji su skromniji nego oni koji se odnose s visoka ili koji pokušavaju stvoriti sliku o sebi da apsolutno sve znaju i sve mogu. Ništa nije da je nekad u životu sve u mogućnosti jednoga čovjeka. Uvijek trebate tim, uvijek trebate ljude koji će vam pomagati, s kojima ćete razgovarati. I sve ovo što Hrvatska postiže na ovom vanjsko-političkom planu, prije svega normalno, rezultat je naših postignuća tu u Hrvatskoj i rezultat jednog napornog i kontinuiranog rada, počeš od predsjednika Republike, predsjednika Vlade do sviju nas u vanjskoj politici i diplomaciji, ali isto tako normalno i odnosa, veza koje smo stekli s prijateljima u svijetu i tih poznanstava i prijateljstva koje postaju sve razgranatija. Vi ste kao ministrica pogotovo, jer eto tako se u javnosti najbolje čovjek i vidi, sa svojim prisustvom uopće na međunarodnoj političkoj sceni promijenili cijeli nekakav naš pojam o ministrima vanjskih poslova, pogotovo ženama u toj profesiji. Dosta smo susretale Albright ili tako nekakve ono malo žene muškarce. A za vas se može reći da ste žena koja je eto pokazala inicijativu i ambicije muškarca, a da pritom zadrži i one, ne dobije epitete recimo muškarca, odnosno zadrži one žene. Pa da, ono što se možda tradicionalno smatralo epitetima muškarca, iako normalno sve je relativno i mislim da i u životu i u politici ljude treba dijeliti prema sposobnostima, prema osobnostima, prema tome kakvi su ljudi, kakvi su radnici, više nego prema spolu. Iako definitivno te podjele prema spolu postoje, kao što ste i sami rekli, prije su žene u politici bile dosta robusne, nastojale su imitirati muškarce čak i odjevanjem i nastupom, jednostavno zato da bi bile shvaćene ozbiljno. Ja i dan danas, nažalost, u nekim krugovima, u nekim drugim kulturološkim krugovima, ali nažalost ovdje i kod nas doživljavam diskriminaciju. Ja držim da žena može biti i ozbiljan političar, a da pritom ima pravo zadržati ženstvenost, jer ipak ne možemo se maknuti od onoga što jesmo. A ta ženstvenost može biti i prednost. U tim krugovima koji su još uvijek tradicionalno muški, ponekad imate lakše pristup negdje i brže i bolje vas se pamti, jednostavno zato što ste drugčiji od drugih i čovjek treba iskoristiti sve te svoje komparativne prednosti, a mislim da u ovom slučaju, u ovom poslu, doista to što sam žena sam nastojala iskoristiti kao komparativnu prednost i nekako mi je to više davalo snage da se izborim, da me ne ignoriraju, nego da se ponekad i proguram, ali opet na jedan ljubazan i otvoren način. A u početku je prilično čuđenja bilo u Hrvatskoj, a naišlo je na odobravanje u svijetu. To što ste vi dojela dijete za vrijeme vaših poslova u pauzama. Pa da, to je bilo ovako nešto neobično za naš sustav. Dosta dugo sam bila razmišljala. Ja nisam htjela ići u javnost tim podatkom, držala sam da je to moja osobna obiteljska stvar. Međutim, kad ste javna osoba, nažalost, puno toga zadire i u tu privatnu sferu. Iako ja držim da doista privatni život bi trebao biti stvar svakoga pojedinca i da ne bi se trebalo previše ugrožavati tu privatnost svakog od nas. Ali ipak, bila je riječ o nečemu što prije svega ja sam htjela promovirati, to je dojenje. A drugo, pravo žene da bude i majka i da ima karijeru, ma koliko to teško bilo. I znam da je, nažalost, mnogim ženama to nemoguće ostvariti, jednostavno zato što zato nemaju potporu. Ja imam sreće da sam imala potporu i supruga i svoje majke i sve krve i svih prijatelja. Dakle, da sam se uspjela izorganizirati i da sam imala u tome i razumijevanje predsjednika Vlade i svih ostalih članova Vlade, kojima je to čak bilo simpatično i drago vidjeti malo neku promjenu dijete među sobom. Naime, kad sam trebala biti imenovana ministricom europskih integracija, onda sam rekla predsjedniku Vlade, moj jedini uvjet je da nastavim
održavati dojenje, to nikako nisam htjela prestati. Pogotovo zato što, evo, bez obzira koliko sam stekla slika o meni, koliko promičem dojenje, to je meni je trebalo dosta dugo dok sam to uspostavila. To nije jednostavan proces, to je ponekad i bitka. I on je odmah pristao. Isti čas, uopće za njega nije bilo nikakve dvojbe. Rekao je, apsolutno, izorganiziraj posao, život, kako god ti najviše odgovara. I to je jedan od razloga zašto pogotovo u početku nisam previše putovala i nisam išla na ona putovanja gdje nije bilo neophodno da idem ja. A onda sam se organizirala tako da bih povela dijete sa sobom. Dosta je to iziskivalo meni dodatnih troškova jer nisam htjela da to bude na državni račun, bez obzira što su mnogi govorili da bi trebalo biti, da bi trebalo ženi ostvariti, ali velim dobro dok to nije regulirano nekakvim propisima, ne želim dovoditi to u bilo kakvu sumnju. I to je, bilo je dosta simpatija, moram vam reći, pogotovo u Europskom parlamentu, među parlamentarnim zastupnicama, ali i među muškim. Među muškim, ne samo zastupnicima u parlamentu, nego i povjerenicima, ministrima vanjskih poslova. Jedno su me čak u Švedskoj čekali hrpa novinara kad sam izlazila iz auta jer su htjeli fotografirati mene s djetetom kako dolazim na tu ministarsku konferenciju. Međutim, ja ne volim eksponirati djecu u javnosti. Ne volim da se objavljaju njihove fotografije jer ne želim da oni, da ih u bilo koji, da imam bilo kakvu primisao da ih se koristi u nekakve PR svrhe. A osim toga, oni imaju pravo na mirno i slobodno djetinjstvo. A kasnije kad budu veći, neka sami odluče. Da li vam je suprug uzimao porodiljni dopust? Moj suprug je razmišljao o tome da uzme porodiljni dopust onih drugih šest mjeseci. Meni je taman bilo isteklo tih prvih šest mjeseci kad sam preuzela dužnost u hrvatskoj vladi. Međutim, on radi na fakultetu, to na Pomorskom fakultetu u Rijeci i njegovi kolege su bili doista toliko susretljivi da su mu nekako skockali njegovu satnicu, da mu je ostavilo vremena da se može posvetiti, da može meni tu pomoći, pa je to bilo lijepo od njih. Jer naime i to je švedski tip, ali to se i kod običnih ljudi događa, ne samo ljudi koji imaju poslove. U Švedskoj jako puno muškaraca uzima porodilje, tako da mi je i jedna i druga vaša funkcija, ta nekakva aktivnost bila poznata. Znači i dojenje i ovo, i rekla sam, to je tipično švedski. Živjela sam najme gore. Da će i kod nas sve više muškaraca uzimati taj drugi dio porodiljnog dopusta. Da, znači iz svega ovoga doista čini se da je vaša obitelj uz vas cijelo vrijeme i da imate ogromnu potporu, jer u ostalom kako bi jedna žena sa tolikim obavezama sve to skupa stigla? Kako to usklađujete? Još uvijek teško? To je još uvijek je teško, pogotovo s toga što smo mi svi tu iz Rijeke. Tako da to iziskuje puno putovanja. Suprug je radi u Rijeci, moja mama je ovdje i od supruga roditelji, moj tata i svi ostali. Tako da, evo, moja mama, moram reći da se dosta žrtvovala ovih nekoliko godina. Ona je svaki tjedan u Zagrebu pa se vraća nazad. Ali to je nekako, jednostavno, kad imate potporu obitelji, onda to se ne može platiti, ne može se procijeniti. A ženama, inače, možda bi bilo lakše da smo svi u Zagrebu, ne bi to iziskivalo toliko ipak organiziranja. Ali ženama koje nemaju takvih mogućnosti, to je još uvijek dosta teško. I mislim da tu moramo učiniti puno da bi se pomoglo ne samo ženama, nego mladim roditeljima uopće, da se poboljša sustav skrbi o djetetu, od jaslica, vrtića i svega ostaloga. Dakle, da se produži to radno vrijeme, jer meni je nezamislivo, uvijek moram nekoga moliti da mi ode po djecu u vrtiću 4:30, 5:00, zato što moj posao završi u kasne večernje sate, a ima puno žena, puno roditelja koji rade prekovremeno i kojima je to doista prilično velik napor odvesti dijete pa onda se vratiti po dijete popodne. Pa meni bi najbolji model bio, za koji se nadam da će se tu uvoditi u Hrvatskoj, da same velike tvrtke i državna uprava organiziraju takozvani daycare centers, dakle nekakve vrtiće, ustanove koji bi bili tu blizu da roditelji mogu dovesti djecu, da čak možda mogu i ručati s njima, da se ipak malo njeguje i taj odnos da se roditelji i djeca češće vide i normalno da odlaze s njima s posla. To može biti negdje u istoj zgradi ili negdje jako blizu. Ali mislim da bi stvarno trebala biti obveza poslodavca da omogući roditeljima da se vrate
relativno brzo na posao, a da su djeca tu, dakle, da budete skrb o djetetu, jer je teško se posvetiti i poslu u potpunosti ako morate cijelo vrijeme razmišljati što vam dijete radi, gdje je, kako ćete ga sutra, kad se razboli, kuda s njime i to. Tu je, mislim da stvari idu na bolje i u Hrvatskoj pak bolje nego u mnogim drugim državama, pogotovo kad je riječ o porodinom dopustu i o statusu majke, njegovateljice i slično, ali još imamo dosta za učiniti kako bi postigli te skandinavske modele gdje je to redovita praksa. To bi zapravo trebala primjer dati država, znači vlada, državne institucije bi možda trebali biti prve koje tako nešto organiziraju da bi se ostali za njima poveli. Ja, to je točno. Ja već dulje vrijeme razmišljam da pri ministarstvu napravimo takav jedan centar, međutim, još treba malo u sredinu nagovarati na tako nešto. Još uvijek reakcije javnosti nisu, javnost nije još sasvim spremna na tako nešto. Ali eto, vi možete preuzeti ulogu. Probijala ste led u mnogo čemu i to je uvijek i dobra da. Uloga i nezahvalna uloga. Pa pokušajte. Da, treba krenuti dalje. Da, treba krenuti dalje. Kad smo već kod tih muško-ženskih odnosa, kako jedna žena, jedna ministrica u tako velikom timu postiže autoritet kod muškaraca koji su joj podređeni? Pa, mislim da autoritet uopće nije u pitanju u jednoj ustanovi kao što je ministarstvo. Mislim, normalno uvijek ima ljudi kojima to teško pada. Ali na posljedku ipak trebate odgurati da posao bude odrađen onako kako treba. Nažalost, moram reći da u sustavu, u svakom sustavu, pa tako i u ministarstvu, u svakom žitu ima kukolja, uvijek imate ljudi, djelatnika koji nemaju problem samo zato što sam ja žena ministrica, nego općenita sa sredinom, ne uspijevaju se uklapati u sredinu. Još uvijek kod nas nisu riješeni mehanizmi otpuštanja i zapravo verifikacije da neko doista ne radi svoj posao i slično. Međutim, moram reći, evo, do sada je to bilo vrlo uspješno. Ministarstvo vam je kao jedna velika firma od nekih 1600 ljudi sa 80-ak podružnica po cijelome svijetu, naše diplomatsko-konzularna predstavništva. Dakle, prije svega voditi kuću sa tolikim brojem ljudi, među kojima, kao što kažem, ima raznih problema, jer to je jedna preslika društva. Dakle, možete zamisliti što se sve može događati, i ta diplomatsko-konzularna predstavništva za koja trebate osigurati financiranje, nekretnine, zdravstveno osiguranje za ljude, pa onda uvijek dolazi do nekakvih međuljudskih problema u tim sredinama i to je dio moje svakodnevnice svakodnevnog posla. Pa onda, evo, prilično sam ponosna, sad završavamo obnovu zgrade u Đorđićevoj koje je ministarstvo dobilo još 90. godina. Međutim, tri ministra prije mene, gospoda Granić, Picula i Žužu, nisu uspjeli istjerati policiju iz te zgrade i početi projekt. Ja sam uspjela kao žena. To je Olbrajt. Tako je. I mi smo sada pred završetkom najsloženije rekonstrukcije jedne zgrade u Zagrebu u posljednjih 70 godina. Koja je trajala, evo, nešto više od godinu dana, velim, sad smo pri samom kraju, to je sad već pitanje dana, malo nam izvođač radova kasni, ali zato će nam plaćati penale, dakle i tu smo jako strogi, ne popuštamo. I po prvi puta ćemo se naći na jednoj lokaciji, trenutno smo na 7 lokacija u Zagrebu, znači sve ćemo potrpeti u jednu vrlo, vrlo reprezentativnu zgradu. Pa onda druga je sadržajnica iz posla ovdje u Hrvatskoj komunicirati s ljudima. Ja jako volim komunicirati s građanima jer da biste ostali čvrsto na zemlji morate čuti što ljudi kažu, bilo to pozitivno, negativno. Moram reći doista da nikad nisam imala neugodnih situacija s ljudima. Poštujem njihov stav kad se i ne slažu sa mnom, saslušam ih i volim se prošetati po ulici. Ponekad, ono, znate, htjeli bi biti anonimni, malo vam zasmeta da vas ljudi poznaju, ali mi je drago da su zapravo reakcije svih ljudi koje srećemo ovako na ulici vrlo, vrlo pozitivne. I velim, ako mi nešto imaju reći kao prigovor na moj posao ili posao vlade, onda to čine vrlo ljubazno i vrlo kulturno. Tako da je ta komunikacija s građanima mi ostaje jako bitna. I normalno ovaj posao sa kolegama vani u inozemstvu, rekli ste da sam skromna osoba, ne volim se hvaliti, to je možda jedan od mojih nedostataka, da me se smatra da nisam dovoljno probitačna zato što ne govorim previše o tome što sam učinila, ali ja vjerujem doista po onome što mi kažu drugi da uživam veliki ugled među svojim kolegama i moram reći da doista u svakom trenutku mogu doći do bilo koga od njih, zamoliti ih bilo što i oni će to odraditi za Hrvatsku.
Pa zapravo onakvu energiju kakvu dajete, takvu i dobivate nazad. Nije pa, čudno. To je tako, da. Da, onake kakvi ste prema ljudima, tako i tako oni budu prema vraća. Vama. Da. Ima li u cijeloj toj hrpi obaveza ono mjesta, vremena i snage za kreativnost? Onu pravu, u poslu, one nekakve ideje. Kreativnosti nema. Nema ništa, znate. Ja volim taj brainstorming, dakle to razmišljanje s ljudima. I kad smo na putu, kad smo u zrakoplovu, kad čekamo negdje na aerodromu, ja doista poštujem mišljenje svojih suradnika. Ja se nadam, vjerujem da se nikad ne usručavaju reći svoje mišljenje, pa makar bili suprotno i drukčije od mojega. Normalno ne znači da ću ja uvijek prihvatiti tuđe mišljenje, ali mi je bitno da mi kažu doista što misle. Ja ne volim kad mi ljudi laskaju, volim čuti ako nešto nije bilo dobro, da nije bilo dobro i zašto nije bilo dobro, jer to prije svega pomaže meni da mogu korigirati svoj rad. A onda im volim dopustiti to zrno kreativnosti da se oni opuste i da se susrećemo i u nekim situacijama izvan radnog vremena i da oni mogu isto tako izraziti svoju osobnost, dovesti svoju djecu na posao i tako. Kad radite na tako jednom poslu, onda si postajete jedna šira obitelj, toliko vremena provodite zajedno da mora postojati to razumijevanje, inače onda polako stvari počinju izmicati kontroli. Kad međuljudski odnosi krenu u krivom pravcu, onda je to teško popraviti. Zato treba odmah od samog početka postaviti vrlo jasno što se očekuje i što je to koji bi trebao biti nekakav naš i modus vivendi i modus operandi. Opraštate ljudima njihove greške, pa čak i recimo nepravedne nekakve situacije ili postupke? Da, opraštam. Opraštam doista ono što očekujem je, mislim da ljudi prije svega, ko radi te griješi. Mislim, ta poslovica je doista točna i mislim da svako ima pravo učiniti grešku. Međutim, očekujem da ljudi priznaju da su pogriješili i ako je potrebno ispričaju se ako je neko u toj situaciji povrijeđen i da onda svi pokušamo riješiti tu grešku ili problem koji je nastao. Pogotovo prema vani uvijek ću štititi svoje suradnike i one koji biti na njihovoj strani, a onda unutra vidjeti što se doista dogodilo normalno. Ako je nepravedno, ja sam nekako malo i kršćanski tip, tako su me naučili, to je možda jedan od problema, to oprostiti i okrenuti drugi obraz, iako moram reći da nepravdu pamtim. I nepravda je nešto što mi smeta više od svega. Neki dan sam bila u jednom dječjem domu i intervjuirali su me za njihov list lokalni, onda su me pitali kad bih bila nevidljiva, što bih učinila. Onda prvo što mi je palo na pamet bilo je makla bih sve zločeste i zlobne ljude sa svijeta. Jer to je nešto protiv čega se najteže boriti. Nije mi problem kad treba dokazivati da je Hrvatska zavrijedila početi pregovore, da Hrvatska zaslužuje, pa čak i ovo sad situacija oko ZERP-a, dakle pregovarati, dogovarati, boriti se za bilo kakav, pa i najteže ostvariv interes, ali mi je problem kad neko spletkari oko vas i s time se teško boriti i nositi i to je nešto na što nisam navikla i što je možda i jedan od mojih nedostataka u ovome poslu. Znate li postoji tu granicu, to sam htjela pitati, jer ipak postoji negdje granica. Neko kad ode predaleko i kad mu ono morate znati reći je sa stani sad je već. Da. Pa ja sam takav tip da ako je nešto što je, s čim se ne možete boriti, onda jednostavno presjećete i odete. Uvijek se sjećam 80. godina kad sam bila u Americi, da su bili popularni oni posteri sa prirodom i sa raznim uzrečicama. Pa je jedan od postera, na engleskom da sad prevedem, Bože, daj mi snage da prihvatim stvari koje ne mogu promijeniti, daj mi hrabrosti da promijenim one koje mogu i daj mi mudrosti da prepoznam razliku. Dakle, s nekim stvarima se možete i morate boriti, s nekima ne možete. I onda treba naći izlaz kako se udaljiti, kako se odmaknuti, a da ne zalupite vrata iza sebe, da pritom nekog drugog ne povrijedite, a da zaštitite svoj integritet. Tako da nekad treba raditi kompromise koji se drugima čine iracionalnima, i koje je teško, koje je možda čak i meni samoj u tom trenutku teško prihvatiti, ali sam uvijek utvrdila da je puno bolje tražiti te nekakav izlaz iz situacije nego ići u direktan sukob. Jer uvijek je
Svaka loša situacija nosi sa sobom i dobro. I sve nosi svoj preokret. Isto, često se sjetim i onog filma sa Gwyneth Paltrow, Sliding Doors, vrata koja se, ne znam da ste to gledali, žena koja, film teče usporedno u dvije verzije. U jednoj verziji ona stigne na vlaku podzemne željeznice, u drugoj verziji ne stigne. I onda ono što se u početku čini savršenim, idealnim, ta verzija na kraju završi katastrofalno, ona koja se u početku čini prilično lošom, na kraju završi dobro. Dakle, to je uvijek u životu nekako uskačete kao iz vlaka u vlak. Kad se zatvori jedna mogućnost, otvori se druga, treća, četvrta i samo to treba tražiti oko sebe. Ne treba zapasti u nekakvu apatiju, ne treba sebe sažaljevati, možda da, pola sata. Treba se nekako ipak dati oduška svojim osjećajima, ali onda odmah tražiti izlaz iz situacije i što je tu pozitivno. Što je, u kojem, kako sad usmjeriti svoj život iz jedne situacije koja se nekome čini bezizlazna ili poražavajuća, kako tu izvući vlastitu pobjedu i koncentrirati se na ono što je u životu bitno. A ono što mi je najbitnije u ovome trenutku i u posljednjih nekoliko godina su prije svega moja djeca, zdravlje svi u nas i nekako voditi računa o njima, i ta me misao sada vodi i pri ovim odlukama koje moram donositi, što, kako dalje, što želim. Uvijek razmišljam o tome kako sad više nisam sama, kao nekoć kad sam kao mlada birala posao tada u državnoj upravi. Iako je primjerice Umprofor u to vrijeme nudio puno veće novce, ja sam procijenila da je puno veće ulaganje otići raditi u državnoj upravi. Moja prva plaća bila je 70 njemačkih maraka tada, dosta dugo je bila, dok su moji kolege primali 1000 njemačkih maraka u Umproforu. Međutim, moja je karijera polako išla do ove stepenice za koju ipak vjerujem da je veliko postignuće, ne novčano, opet ne isplati se, ali imate tu neku satisfakciju da ste postigli u životu borbom, penjanjem, svojim vlastitim postignućima. Normalno, nekad je to i pitanje sreće, nađete se u pravo vrijeme na pravom mjestu, ali onda morate doista znati zgrabiti tu priliku. I evo, često se sjetim i svog pokojnog dragog profesora Moražina tu sa prve hrvatske gimnazije, koji je na satovima latinskom pisao svoje poznate grozdove riječi, i često je to bilo carpe diem, uberi dan, koji je jedan od mojih glavnih životnih mota postao. Inače, svatko od nas ima neku svoju misiju, barem bi je trebao imati. Koja bi bila vaša misija? Moja misija. Niste kad razmišljali o tome? Općenito životna, ne mora se odnositi samo na posao sad. Da. Pa evo. Nekome je ovo potaklo kad ste pričali, djeca, šta ćete ostati, niste više sama, jel? U da, biti, što da, i njima da. Ostavite? Pa uvijek sam u životu pristupala sa dosta ideala i još uvijek vjerujem da pojedinac može dosta toga promijeniti. I zato da se vratim na ono dojenje, jedan od razloga zašto sam na kraju ipak odlučila odgovoriti toj prvoj novinarki koja je došla kod mene i počela se raspitivati o tome, mislila sam da možda mogu ipak promijeniti malo nešto i što se toga tiče u našoj sredini, dakle prije svega da to postane normalno i prihvatljivo i da se potakne i angažira društvo na to da se omoguće uvjeti za dojenje. Primjerice, u Americi imate u svim dućanima i svugdje posebne prostore za dojenje, kod nas ih nema. Međutim, ja moram reći da sam to i kao ministrica bez pardona radila na javnom mjestu, zato što držim da je to u potpunosti prirodan proces i ako nekom to smeta može okrenuti glavu. A oni koji se možda, koji nisu dovoljno hrabri da bi to učinili, da ih ohrabruje da to čine, jer to je najnormalniji proces između bebe i majke i svaka majka to ima pravo raditi. Pa tako isto tako i u politici, pa i u ministarstvu, pristupom ljudima koji je možda više otvoren. Uvijek kažem da ako mogu nekome pomoći, da sam spremna možda malkice zaobići zakon da bi se pomoglo čovjeku, ali nikada da bi se odmoglo nekome ili da bi ga se stavilo u nepovoljnu situaciju. Koja bi bila životna misija? Ne znam. Valjda biti ja i evo, pokušati utjecati na ljude oko sebe. Posebno, sad nekako mi je to na moje djeci. Normalno, ne želim na njima liječiti svoje komplekse ili promicati svoje ambicije. Ja želim da oni imaju svoje ambicije i svoje želje. U tome ću ih uvijek poticati. I drago mi je, evo, sretna sam doista da osim što su živi i zdravi, da su jako dobri i da nisam mogla dobiti bolje od toga u životu. I da je svatko od njih, odnosno svako od njih, osobnost za sebe. Tako je. Da. Vrlo različiti. Hiperaktivni,
nikad ne staju, ali isto tako nema većeg zadovoljstva u životu nego kad se jutro probudite i pogledate svoje dijete koje se onako nasmije od uha do uha i onako kad tako počne dan. Pa bez obitelji zapravo ne može čovjek dalje. To su one osnovne korijene i tu potiču svi naši one dobre osobine, ali naravno i sve frustracije čovjek onda poslije može vući iz obitelji ako nije nešto dobro. To je već ono dokazano. U osnovu, kako voliš svoju zemlju ako ne voliš obitelj? Ja, upravo tako, da. Htjela sam pitati, oduvijek me zanimalo baš ono iz prve ruke, kako strani političari doživljavaju baš onako iskreno, recimo izvan protokola Hrvatsku, što im je prva asocijacija na nas u zadnje vrijeme? Jel? Pa sve bolje i bolje. Prva asocijacija na nas sada je definitivno uspjeh i regionalni lider. Ogroman uspjeh. To svi kažu, veli, meni često kažu vi ste možda nestrpljivi jer očekujete da ćete ući u Europsku uniju i NATO što je moguće prije, pa gledate Sloveniju koja je ušla, pa gledate Slovačku, gledate neke druge zemlje koje su ušle. Međutim, ne smijete zaboraviti da ste imali rat. To je činjenica. Činjenica je da smo mi u tih nešto malo više od desetljeća i pol i obranili zemlju i brinuli o toliko ogromnom broju naših prognanika i izbjeglica iz drugih zemalja, da nismo nikad imali ratnu ekonomiju, nikad nismo branili ljudima da izlaze iz zemlje, nije to bio neki režim, dakle relativno slobodno sve skupa, bez obzira što je doista bilo u pojedino vrijeme vrlo teško svima nama, neću uopće uspoređivati što sam ja proživljala s ovim što su proživljavali ljudi u okupiranim područjima i strašne žrtve koje su bile i ljudske i materijalne. Ali evo danas, desetljeće i pol kasnije, mi smo zemlja koja je riješila probleme iz rata. Normalno bit će tih posebno psiholoških, emocionalnih problema koje će trebati i dalje riješiti. Bitno je da to ne smatramo socijalnim slučajevima, nego ljudima koje treba integrirati u društvo i koje treba prihvatiti i pomoći im na taj način, uključujući povratak izbjeglica i prognanika i povrat imovine. To je proces koji je skoro gotov. Mi smo društvo koje, da tako kažem, prošlo katarzu i prihvatili smo i ono nešto što je bilo negativno što se dogodilo u našem domovinskom ratu koji je bio oslobodilački i koji je bio pravedan i na koji smo imali potpuno pravo. I evo, postali smo danas zemlja koja pregovara o članstvu Europske unije, postaćemo članicom NATO, uvjerena sam vrlo skoro. Od 1. siječnja postajemo članicom Vijeća sigurnosti. Dakle, vrlo, vrlo respektabilna, ugledna zemlja na kojoj Europa možda trenira strogoću malo više zato što su naučili neke lekcije iz posljednjeg vala proširenja, ali vrlo iskreno mnogi dužnosnici mi govore, čak i službeno ponekad, da je Hrvatska uznapredovala više od pojedinih država koje su danas članice Europskom unijom. Pa o tome govori nekako ono i jedan od najsvježih uspjeha te hrvatske diplomacije. Da ih ne nabrajamo sve, ljudi su manje više svjesni toga bez obzira koliko sad to u javnosti se prikazalo. Ne, ulazak Hrvatske u nestalno članstvo Vijeća sigurnosti Ujedinjene nacije. Kako uopće oko toga vaš onako privatno sada pogled, kakva su vam bila razmišljanja, vaši osjećaji, nadanja cijelog vašeg tima? Što se ono događalo iza? Znate što, iznimno sam sretna zbog tog uspjeha. Iako kažem da su svi naši uspjesi uvijek zajednički i tu posebno ističemo uvijek naše državnike. Ali ipak evo, drago mi je da je u mojem mandatu i dobili smo vi kandidaturu i počeli pregovori, odradili jedan dio pregovora. A ovo mi je nekako bila kruna, taj ulazak u članstvo Vijeća sigurnosti, jer su mnogi bili skeptični. Češka je vrlo respektabilan kandidat, bila članica Europske unije, NATO-a, ima puno veću mrežu ambasada i konzulata od nas. Puno su više novaca uložili, ali mi smo ipak pobijedili. I to mi je bilo iznimno drago. Išla sam u New York s optimizmom. Jer mislim da čovjek, bez obzira što sam često i previše samokritična i uvijek razmišljam o budućnosti da se mogu dogoditi negativne stvari i što onda mora postati nekakav takozvani damage control, dakle kontrola štete. Međutim, išla sam s optimizmom jer mislim da ako niste optimist da ne možete ostvariti svoj cilj. Morate vjerovati u to da možete nešto ostvariti da bi to ostvarili. Jer ako a priori kažete joj to je nemoguće, onda nećete niti pokušati. I
Dakle, išla sam u New York sa tim relativnim optimizmom, iako kad smo došli tamo, svi su nam govorili kako su Česi uvjereni da će oni pobijediti, da govore da imaju jako puno potpore. I sad što je bilo presudno? Normalno, to je kampanja koja se vodila godinama, ali to je bila s naše strane jedna vrlo čista i fair kampanja. Mi nismo udarali ispod struka i govorili protiv našeg protukandidata, nego smo isključivo isticali pozitivne osobine Hrvatske, zašto bi Hrvatska bila članica, dobra članica Vijeća sigurnosti i što bi time dobile druge zemlje i cijeli sustav Ujedinjenih naroda. Normalno, to je bilo sve začinjeno malo i našim prirodnim ljepotama. Izdali smo nekoliko brošura gdje je bilo i puno fotografija iz Hrvatske, gdje smo govorili o našim mirovnim misijama. Mi inače sudjelujemo danas u 15 od 18 mirovnih misija pod vodstvom Ujedinjenih naroda. Govorili smo o našoj vanjskoj politici i normalno naša unutarnja politika, sve ovo što smo postigli, što smo dokazali svijetu da možemo sami rješavati svoje probleme i onda se uhvatiti u koštaci sa problemima u okružju jugoistoka Europe i biti spremni i povući cijeli taj jugoistok Europe za nama, to im je dosta značilo. Tako da smo uspjeli do tog prvog kruga dobiti tu razliku 91 naspram 95, koja je bila pomalo iznenađujuća. I kad sam sjedila u općoj skupštini, normalno bila sam iznimno sretna kad sam čula te prve rezultate, čuo se jedan žamor koji je nama bio vrlo ugodan, to je bio žamor iznenađenja. I sad stvari nakon prvog kruga, pogotovo kad je toliko blisko, mogu se promijeniti. Prvi krug je rezultat tog ustrojenog dugogodišnjeg lobiranja kojeg smo svi mi radili, koji radimo u diplomaciji i normalno predsjednik države, predsjednik vlade i predsjednik sabora i svi ostali. I dakle, tu smo uspjeli dobiti tu solidnu potporu. Međutim, između prvog i drugog kruga sad više zemlje nisu obvezane. Vi dobijate potporu na način da je zamolite, onda vam se zemlje obvežu, neka vam čak daju i pismenu potporu, ali normalno nikad se ne zna kako će to ispasti. Ali nakon prvog kruga više nema tih obveza, onda se glasuje onako kako doista idu te inklinacije, a ne prema razmjenama koje su dogovorene prije i slično. Tako da, evo, drago mi je da smo u tih, koliko je bilo nekih sat i nešto, sat i pol, uspjeli dobiti još toliko glasova da se razlika povećala sa nekih, ne znam, 106 ili 116 na 70 i nešto. Dakle, da smo odradili izvrstan posao tamo na samom podiju u samoj općoj skupštini gdje smo išli od izaslanstva do izaslanstva. Jeste tada razgovarali pisma, s njima. Pisma dijelili. Dijelili smo pisma, da, novinari su bili zgodni. Oni su normalno navijali, bili su uzbuđeni jednako kao i mi i proživljavali su to sve skupa s nama i onda su me u jednom trenutku pitali, ali vidjeli smo da dijelite neke bijele koverte, nisu bile plave, ali jesu bili novci u njima. Ne, to je bilo pismo koje sam večer prije potpisala za sve države članice Ujedinjenih naroda gdje molimo potporu za Hrvatsku. Imali smo vrlo zgodne poklončiće za njih s hvarskom lavandom, licitarskim srcima i slično u jednim kutijama, onim kockama koje imaju hrvatske boje, tako da ih niko nije mogao prekriti drugim papirima na klupicama. I naši djelatnici misije, mlade djevojke i dečki su se rastrčali isto tako i tu se vidjela nekako ta snaga i mladost iz Hrvatske koja, vjerujem, isto tako da je pozitivno djelovala. A dan prije toga je bio predsjednik vlade u Ujedinjenim narodima i iako su nas mnogi upozoravali da bi to moglo naškoditi našoj kandidaturi, on je održao onaj govor gdje je tražio pravdu za Vukovar protiv presude Haškog suda i pravdu za sve zločine u svijetu. I mislim da je to isto tako jako pridonijelo našem izboru, jer je Hrvatska pokazala da bez obzira na to što smo drugi dan imali ulog taj glasovanje za Vijeće sigurnosti, da smo pokazali da nam je bitnije naš principijelni stav, izraziti naše mišljenje, reći da nismo zadovoljni i ne možemo biti zadovoljni presudom Haškog suda i da pravda mora biti zadovoljena svugdje u svijetu da bi mogao uspješno funkcionirati i sustav Ujedinjenih naroda. I mislim da je to kod mnogih izaslanstava isto tako pridonijelo da u tom drugom krugu, dakle, nakon što su ispunili obveze prema Češkoj u prvom krugu, da se u drugom krugu odluče za Hrvatsku. A što je pisalo u tim pismima?
U pismima je, to je bilo pismo na jednoj stranici gdje zahvaljujemo na potpori u prvom krugu, jer normalno ne možete znati ko je sve glasovao za vas, ali smo svima zahvalili na potpori u prvom krugu i onda molimo za glasovanje u drugom krugu i ukratko koji su naši planovi, što želimo kada je riječ o reformi Vijeća sigurnosti i o Ujedinjenim narodima kao jednom pravednijem sustavu gdje mora biti osnažena ne samo ta politička nego i ekonomsko-socijalna komponenta i provedba takozvanih milenijskih razvojnih ciljeva. Niste im ponudili ljetovanje na Jadranu? Ne, nismo. Međutim, ono što je bilo jako bitno je tih tjedan dana prije naš festival koje je organizirao naše ministarstvo u suradnji s Hrvatskom gospodarskom komorom, gdje su naši kuhari 4 dana kuhali gore u restoranu, dakle tjedan hrvatske kuhinje. Rekli su nam da im je promet iznimno porastao i sad traže opet da dođemo. Da je promet u restoranu u UN-u jako porastao. Imali smo izložbu Budite kreativni. Evo, ljudi to pamte i po dolasku Angeline Jolie na tu izložbu i na tjedan hrvatske kuhinje. I privukli smo dosta poznatih osoba i normalno sve one iz UN-a koji su bitni kada daju glas. I tu smo dijelili isto, imali smo preklasne razglednice sa puno sličica iz Hrvatske, velike postere koje smo onda vidjeli kasnije i po UN-u. Dakle, Hrvatska je bila stvarno in, što se kaže, popularna, a sve je to bilo pod motom Croatia has it all. Hrvatska ima to sve. Surađujete li, mislim, kao ministarstvo sa Hrvatskom turističkom zajednicom? Sve mi to nekako zaboravila spomenuti s Hrvatskom gospodarskom komorom i normalno Hrvatskom turističkom zajednicom. Nama inače dosta trebaju njihove brošure. Ja se sjećam kad sam bila u Otavi tada kao ministar savjetnik, imali smo jako puno poziva od škola, od turističkih agencija normalno i svih ostalih koji su tražili brošure o Hrvatskoj, jer Hrvatska doista evo iz godine u godinu postaje sve popularnija, prije svega kao turističko odredište normalno, ali i taj imidž koji smo stvorili u svijetu je danas potpuno drukčiji nego što je bio 90-ih. Evo, ja sam u diplomaciji od 92. godine, dakle mogu svjedočiti što se događalo i kako se okretao te odnos. Mi smo stvarno stekli kredibilitet i ugled jedne zemlje koja je sposobna pomoći međunarodnoj zajednici da riješimo ova preostala pitanja ovdje na jugoistoku Europe, kojeg mi ne volimo zvati Balkanom iz poznatih razloga, ali isto tako i na globalnoj sceni stvarno smo preuzeli svoju odgovornost za mnoga svjetska pitanja. Ljudi se ponekad pitaju zašto trebamo biti u Afganistanu ili negdje drugdje. Jednostavno zato što na taj način se i mi štitimo i od terorizma i od droge. Iz Afganistana se izvozi 90% svjetske proizvodnje opijuma. A i zbog činjenice što ja doista vjerujem u tu nekakvu pravednost u međunarodnom sustavu, ko što su nama pomagali, bez obzira što ponekad mislili o mandatima UN-a u Hrvatskoj, ipak je činjenica da su zaustavili rat, da su pomagali stanovništvu, da su mnogi od njih poginuli u Hrvatskoj. Ja se nadam da niko od naših vojnika neće poginuti drugdje, jer danas je ipak i oprema drukčija i način djelovanja je drukčiji, ali evo držim da doista i kao zemlja mi imamo obvezu pridonijeti tom jednom pravednijem svijetu, a na taj način i boriti se protiv globalnih prijetnji i sigurnosti. Točno, ne možemo misliti samo na sebe, kao što ni osoba ne može biti sebična, moramo dati drugima da bismo očekivali nešto. Ja sam vas htjela pitati koje su gradovi, države, zemlje, proputovali ste gotovo cijeli svijet, vama onako osobno sada, ne kao ministrici, nego drage po da. Mentalitetu, klimi, čemu drugom. Pa evo ono što mi je najljepše, uvijek moram reći kad me pitaju, a proputovala sam doista stvarno jako puno, najljepše mjesto na svijetu je tu kod nas na Kvarneru, na vrhu Osorčice ili na Hahliću isto gore kad se popnete pa gledate. Nema ljepšeg stvarno. Prekrasno ono usmire dana. Ali evo, voljela sam, sa suprugom sam putovala dosta po Americi, po Sjedinjenim državama, proputovali smo svih 50 država. Ste među Indijancima tamo bili? Ovdje. Da, da, da. Svih 50 država smo proputovali autom iz svih 10 kanadskih provincija. Išli smo, to je bilo nešto prekrasno jer smo išli bez ikakvih planova na put, samo smo odlučili doći ćemo do te točke i vratiti se u toliko i toliko vremena. I
onda smo sa hrpom karata, mapa, turističkih vodiča istraživali. Najdraži su mi bili ti nacionalni parkovi u Americi koji su prekrasno sređeni. Nadam se da ćemo mi uskoro isto dostići te standarde, jer to nije samo lijepa priroda, nego i briga o zaštiti prirode, zaštiti okoliša, pa posebni programi za djecu kao male rangere koji onda dobiju diplome, pa onda ne biste vjerovali koliko sami ljudi paze da se ne bi onečišćavao okoliš. Dakle, skoro da nisu ni potrebni ti čuvari. Bili smo, jedno od najdomljivijih mjesta mi je Aljaska. Bili smo na jednoj rijeci gdje medvjedi love losos, salmon. To je bilo vrlo interesantno za promatrati. To mi je jedan od najdražih doživljaja, da. A drugo mi je bilo promatranje kitova. I to sam često išla na razna mjesta. Sjećam se jednog ranog jutra, negdje oko 4 sata ujutro, tamo na početku sezone na St. Lawrence, negdje kod Quebec City-a, gdje smo s jednom malom barčicom, suprug i ja i taj gospodin koji je vozio barku. Bili su različite vrste kitova, između ostalog su bile one beluge, oni lijepi bijeli kitovi koji izgledaju skoro kao dupine, oni jesu nešto između dupine i kita, i gdje je to jedno veliko jato dolazilo prema nama i onda su zaronili ispod nas, ispod barke. To je bio fantastičan osjećaj. Uvijek mi je to vezano nekako uz prirodu, uz životinje. Ili jednom na Aljasci, dok sam trčala uz jednu cestu, vidjeli smo jednog prekrasnog, to je elk, to nije ni jelen, ni los, ali nešto s ogromnim rogovima. I sad ja sam trčala s fotoaparatom da ću ga slikati, izgubio mi se iz vida i dođem do ruba ovako jedne litice i na jednom on izroni ispred mene i stane na pola metra. I sad se gledamo oči u oči i te životinje, normalno ako ih prestrašite, mogu biti nasilne. I gledali smo se možda jedno 10-20 sekundi, sam se ja lagano odmakla i on je onako kao kralj samo prošetao uz mene s tim rogovima kao krunom na glavi. I tako. Ima prekrasnih mjesta na svijetu, ali evo meni, ja se uvijek najradije vraćam kući. Na Učku i pod Učku. Tu, da, kod nas doma. Koju biste godinu u vašem životu, bilo poslovno ili privatno, ocijenili kao nekakvu najtežu, a koju kao najljepšu godinu? Pa najteža mi je definitivno bila 91. 91. Ja sam još uvijek studirala, bila sam u Americi u srednjoj školi i onda sam se vratila u Hrvatsku i to je bilo taman pred krajem mojega studija, koji upravo zbog rata i zbog činjenice da sam onda i našla posao se odužio neki godinu, dvije, te apsolventski. Ova moja obiteljka kojih sam bila u Americi, oni su došli u Hrvatsku po mene, međutim ja se nisam htjela vratiti, htjela sam ostati ovdje. Ali znate kako je bilo 91. Gubili smo područje iz područja, okupacija. Ja tada još nisam imala posao i sve je nekako bilo ne pesimistički, ali vrlo teško. Ali u drugu ruku je postojalo zajedništvo i kroz one u Zagrebu što smo doživljavali te zračne napade, ipak je bilo ugodno spustiti se dolje u dvorište tijekom zračnog napada i biti sa susjedima, razgovarati s ljudima, koliko je postojalo to zajedništvo. Dakle, ipak i u onim teškim trenucima ima i nekih svjetlih točaka. A onda 92. godine je na jednom sve krenulo je i međunarodna priznanja i ja sam počela raditi u siječnju, dobila sam posao, tad sam krenula raditi u Ministarstvu znanosti, tehnologije i informatike. I sad, koje su godine bile najbolje, ne znam, teško je izdvojiti. Uvijek nekako imate uspona padova, nekad je teže, nekad je lakše. Ali trenutak kad sam bila najponosnija na sebe jest kad sam prvi put rodila dijete. Ja sam se osjećala kao da sam ja valjda jedina žena na svijetu koja je to uspjela postići. Ali to mi je, moram reći da sam tad u tom trenutku bila puno više ponosna na sebe nego kad sam recimo magistrirala ili tako nešto. I onda je ta godina 2001. mi je bila jako ugodna, jako lijepa jer sam bila s malom. Pa onda godina kad sam bila u Americi su na Fulbrightove stipendije, onda se tad rodilo moje drugo dijete, moj sin. I tako, evo, velim, ne mogu, 91. mi je definitivno najteža. A što se tiče najbolje godine, to je teško. To je dobro, zato što ih ima onda. Samo jedna ima najteža. Da, ih ima puno dobrih. Da, ima puno dobrih. A magistrirali ste na tezu odnosa između Sovjetskog saveza i Sjedinjenih Država u vrijeme Reaganovog. Da. I tu sam ja htjela, s obzirom na svoju profesiju i struku, vas pitati.
da li ste čuli za astrologinju i astrološke savjete, ali u ozbiljnom smislu, znači, jer to obično svi se ovako ismijavaju kako političari kao koriste. Međutim, doista postoje, dakle, ozbiljni ljudi koji su savjetovali, tako je i Joan Quigley, tako se zvala astrologinja Ronalda Reagana, za koju znamo mi koji se time bavimo da je doista doprinijela sa svojim savjetima da toj njegovoj politici smirivanja hladnog rata. Jeste li možda o tome negdje? Jesam, to sam čula, definitivno pročitala u nekoliko knjiga, jer normalno jako puno sam pročitala o predsjedniku Reaganu. Moj izbor je bio vrijeme njegove administracije zato što sam u to vrijeme bila u Americi u jednoj obitelji koja je bila Reaganovska, republikanska i koja je njega obožavala, tako da je to nekako utjecalo i na moje mišljenje o njemu. I moja je teza bila zapravo da je Reagan bio puno pozitivniji i da je imao puno više intuicije nego što se to tada pisalo, znalo, govorilo, pa čak i što mu se danas priznaje. Jer on je već tada u početku svojega mandata rekao da će Sovjetski savez se uskoro raspasti i da, dakle, slijedi kraj hladnog rata, što su mnogi držali samo nekom usputnom izjavom. I znam da je, pročitala sam u dosta knjiga, da je on koristio savjete astrologa. Sad, koliko su oni utjecali na njegove odluke, ali je činjenica da je on imao i tu nekakvu intuiciju koja ga je nagnala očito da ima neki predosjećaj da će doista do toga doći. Jer nakon predsjedavanja Jimmya Cartera, Amerika je bila doista u jednom prilično pesimističnom raspoloženju. Činilo se kao da sve ide na dolje. Onda je došao on sa tim nekim svojim životnim optimizmom koji ga je inače krasio. I on je bio puno inteligentniji nego što se mislio. On je naučio čitati negdje 3-4 godine i to naopačke, kako mu je tata čitao iz novina ili iz tako išao prstom, tako je on to gledao i naučio čitati i onda je veli iznenadio sve roditelje kad je jedan dan uzeo novine i počeo čitati u toj mlade dobi. Imao je tu jezičnu, lingvističku inteligenciju vrlo visoku, iako normalno imao je svojih izjava radi koje su zvali reganizmima i oko kojih su se ljudi ismijavali. Malo mu je nedostajalo možda obrazovanja baš u području međunarodnih odnosa, ali možda baš zato što je stvari postavio simplistički na taj vrlo jednostavan način, dobro protiv zla, vjerojatno mu je to pomoglo upravo u tome da se koncentrira da se završi hladni rat. Inače, on je u njegovoj autobiografiji, on je bio uvjeren, njegov životni san tada je bio sjesti Gorbačova ili prije njega druge čelnike SSR-a u helikopter i provozit ga iznad Amerike, iznad nekoliko mjesta, da vide ruski dužnosnici da je Amerika jedna uređena zemlja, da ne želi nikome zlo, da tu ljudi normalno žive, da se poštuju tradicionalne vrijednosti obitelji i svega ostaloga. Ne znam, ne sjećam se da li je uspio to učiniti da baš na takav način Gorbačova proveze iznad Washingtona ili nekog drugog grada, ali on je doista vjerovao, čvrsto vjerovao isto u te neke idealističke smjernice politike. Koristi li vama ženska intuicija u poslu? Pa mislim da koristi, da. Ne mislim su to koji puta da, onako da, kao mogu posebni džoker. Što se može, što se ne može. I čak kad mi kolege neke kažu da je nešto da je nemoguće, ja onda krenem u to i onda velim, nemoj mi to reći a priori. Reci mi kako to možemo ostvariti, nemoj mi reći da to ne možemo ostvariti. Tako da mislim da da. Mislim da taj neki predosjećaj koji sam imala više puta nije me prevario. Koliko jezika strane govorite, Kolinda? Pa evo, ja sam studirala engleski, španjolski i portugalski. Dakle, njih aktivno govorim, iako normalno kad sam bila u Americi skoro sam i hrvatski, kad sam se vratila, trebalo mi je malo dok uđem. Čovjek ako ne prakticira svaki dan onda brzo zaboravlja. A dok sam bila u Kanadi, isto učila sam, Kanada je dvojezična, pa francuski, pa talijanski tu malo, njemački, bila sam na diplomatskoj akademiji u Beču pa smo malo njemački učili i tako. To ih je 6, boga mi impozantna brojka. Kažem 3 aktivno, 3 pasivno. Aktivno engleski, španjolski, portugalski, a pasivno njemački, talijanski, francuski. I čakavicu.
Čakavicu, normalno, da. Ja sam rođena Čakavica. Je, to je zgodno kad ja iz ureda razgovaram sa svojima doma telefonom, onda neki kolege kažu da čak i ne razumiju sve. A ove druge neću ni spominjati, to slovenski i ovo što razumijemo, to... Da se Naša emisija se zove U dušu, jel bismo mogli kako to na portugalski i španjolski? E, sad je to pitanje kod prevođenja. Prevođenje nije baš tako jednostavno. Nije baš jednostavno kako to ljudi shvaćaju. Pa neki su pokušali napraviti kompjutere koji prevode, pa su se događale svakakve stvari. Evo, primjerice, imate jednu... Što bi rekla jedna tajnica. Imate jednu izreku na engleskom: the flesh is weak, but the spirits are still high. Što znači da je tijelo je slabo, ali duh je još uvijek jak. A kompjuter je to preveo: meso se pokvarilo, a alkohol je još dobar. Dakle, svašta se može dogoditi. Tako kad bismo mi prevodili ovo U dušu, doslovno na... mnoge od jezika ne bi značilo ništa ono što mi želimo postići. Primjerice, na engleski ne možete reći to the soul, to ne znači ništa, nego možda from the depth of my soul, dakle iskreno u dušu razgovaramo, ili from the heart. Na talijanskom mislim da je nell'anima, da dobro odgovara. A što se tiče španjolskog, mislim da bi bilo dobro conocer a fondo, poznavati u dubinu. A na portugalskom bi ja to opet prevela više kao na talijanskom: nualma, opet u dušu, ne više. Tako da evo, tu je ovisi o jeziku. Lijepo. Jeste li vi romantična osoba? A ja vjerujem da jesam, da. Kako pokazujete romantiku? Recimo, baš super. U zadnje vrijeme sve manje i manje imam vremena, ali pa evo, činjenica, ne znam, da mi je najdraže, velim, sjediti na vrhu Osorčice u zalazak sunca, promatrati Kvarneri. Mislim, idem sa suprugom gore, ne idem sama. Mislim da pokazuje to nekakvu dozu romantike, da mi je draže to nego nekakva gradska buka i to. Pa... Kroz poklone? Kroz poklone, da, moj poklon uvijek mora imati nekakav simbolizam, nešto osobno, dakle, ne hladno, čisto radi poklona. Nešto što voli osoba kojoj poklanjate? Da, nešto što... Ili nešto što vi mislite? Ili nešto što nosi neku posebnu poruku, ili... Ne znam, čak i odraslima, recimo, volim poklanjati maloga princa, koji je ipak nekakav bijeg u djetinjstvo, ali je više knjiga za odrasle nego za djecu. Pa je, trebali bi se mi... često vraćati u djetinjstvo i biti dijete da bismo bili iskreni i da bismo znali u biti što hoćemo. Čini se da je vrijeme razuma previše nas odvelo od onoga unutarnjeg i od svega. Mislim, kad čovjek radi nešto po srcu, da doista rijetko kada griješi. Ne, često ne možete stvari rješavati razumom, nego mora biti ta doza srca. I to je, evo, vjerujem i kod ovog što smo postigli, ovaj veliki uspjeh za Vijeće sigurnosti. Jesmo išli razumom, ali i srcem, jer smo u to vjerovali. Inače bi a priori bili odustali i rekli Češka će dobiti, idemo dati odmah Češke, dogovorit se. Međutim, ne, nismo htjeli, stvarno smo išli srcem, htjeli smo se dokazati. I zato smo bili toliko sretni, mislim da se to vidjelo i na televiziji. A evo, te neke temeljne životne odluke je razum, ali i srce, ono što srce hoće. Ponekad mi je trebalo zadonijeti odluku sekunda, taj čas, jer osjećam da to želim. A nekad ono razmišljam, vagam, odvagujem, pa onda opet na posljedku bude li to ja stvarno želim ili ne. Koji su vam planovi dalje za karijeru, privatni planovi? Sad nekako čini mi se da stojite onako. Pa evo sad čekam, normalno. Čekam, sad je možda ta jedno od tih križanja gdje krene u drugom pravcu. Znate šta, evo, u ovoj situaciji sad se čeka dok se sastavi vlada, koalicijski sporazum i vlada, i ja sam uvijek na raspolaganju stranci i predsjedniku vlade, i tu će biti, mislim, ne zaboravljam normalno da je on taj i da je stranka ta koja me je postavila na ovo gdje jesam sada. Dakle, kad sam 2003. godine se uključila u kampanju toga ljeta, ja nisam ni sanjala da ću do kraja godine biti ministrica, niti su mi to bili planovi. Tada sam se u kampanju uključila srcem, jer da sam išla razumom,
Vjerojatno ne bih. Vratila sam se iz Amerike, tu smo u Rijeci preuređivali stan. Dijete mi je imalo 2,5 mjeseca i trebalo je otići u Zagreb pomagati u stranci, pomagati u kampanji. I suprug ovdje, majka ovdje, dakle ja sama sa djetetom u Zagrebu koje dojim isključivo do 6 mjeseci. Znate što sve s tim ide. Dakle, da sam razmišljala razumom, vjerojatno bih rekla ne. Ali išla sam srcem. Tada sam htjela pobjedu i uopće nisam razmišljala što će biti nakon toga. Tako da mi je to imenovanje tada ministricom europskih integracija bilo veliko iznenađenje. I normalno ja sam prihvatila ogromnu odgovornost i ogromno povjerenje tada od premijera. I tako i sad isto tako računam na to, dakle, gdje stranka, premijer drže da sam najpotrebnija. To je ono o čemu ću prije svega razmišljati. Recimo jednog dana kako? A jednoga dana ja bih voljela raditi na fakultetu. Vjerovali ili ne, na nekom sveučilištu, voljela bih se baviti studentima. Sad se opet vraćamo na onu neku ideološku crtu obrazovanja i pokušaj da se promijeni svijet koji se definitivno mijenja jedan po jedan, počeši od sebe pa onda ljude oko sebe. Bila bi mi želja stvarno raditi na nekom sveučilištu. I sad sam baš nedavno prijavila doktorsku radnju. Čekam da mi senat sveučilišta, nadam se, odobri tu radnju. I sad bih se, bez obzira što budem radila, voljela posvetiti toj radnji. Naime, ja sam 2003. godine, nakon što sam se vratila iz Amerike, gdje sam bila na prije doktorskom studiju na Fulbrightovoj stipendiji, trebala samo završiti tu radnju. Ali evo, posao mi tada i ono što sam izabrala srcem nije dopuštalo. I djeca su bila mala, trebalo se im se puno posvetiti. Sad nekako čini mi se ipak to ide lakše i željela bih se posvetiti toj znanstvenoj karijeri. I kad završi politika ili diplomacija ili već što god budem radila, dakle, kroz neko vrijeme stvarno bih voljela raditi sa studentima. A hoćete li napisati sve ovo, šta se vama događalo, što ste vi vidjeli, zavjerivali, da možemo jednog dana ležerno čitati ono što nam još uvijek ne možete. Na drugu stranu, da. Još uvijek ne možete. Kad bude dovoljan vremenski odmah. Pa vjerojatno hoću, ne znam. Ali evo sad ovo dok sam radila kao ministrica, uspjela sam ja objaviti negdje jedno 15 radova. I to ne samo, ne znam, u nekakvim novinama samo nekakav članak, nego doista i u ozbiljnim znanstvenim časopisima i u Americi, u Rusiji, u Izraelu, u Briselu. Evo, nedavno sam dobila ponudu od jedne nizozemske respektabilne firme koja pročitala moj članak objavljen u European Foreign Affairs, da dobila sam ponudu da napišem knjigu o jugoistoku Europe. Dakle, ne beletristiku, niti memoare, nego baš jednu znanstvenu knjigu i o tome ozbiljno razmišljam, ali normalno to će ovisiti o tome što ću se raditi sljedeće. Ako bude neki posao koji, što god bude, ne, ipak se nadam, dakle, koji god posao da bude, prvenstveno mi je u jednu ruku završi doktorsku radnju, ali razmišljam i da se ozbiljnije počnem baviti pisanjem tih znanstvenih knjiga. A memoari će valjda doći jednoga dana, bilo bi tu zanimljivih stvari. Mi vam želimo u svakom slučaju uspjeh i da dobijete ono što je najbolje za vas, naravno i za nas, za Hrvatsku. I najsrdačnije zahvaljujemo što ste odvojili vremena i posvetili nam ovako u jednom toplom i lijepom razgovoru. Hvala vam. Hvala vama i srećan pozdrav svim vašim gledateljima.